Grimizna i bijela latica. Michel Faber. Preveo s engleskoga Andy Jelčić. Pazi kuda hodaš. Budi priseban, jer to će ti biti važno. Grad s kojim te upoznajem tako je golem i složen, a prije nisi bio ovdje. Iz drugih priča koje si čitao možeš zamisliti da ga dobro poznaješ. Ali te su ti priče laskale. Priređivali su ti dobrodošlicu kao prijatelju i postupale s tobom kao da onamo pripadaš. No prava je istina da si stranac iz potpuno drugoga vremena, iz potpuno drugoga mjesta. Kad su nam se pogledi susreli i kada si odlučio poći sa mnom, vjerojatno si mislio da ćeš samo stići i raskomotiti se. No sada kada si zaista ovdje, zrak je oštar i hladan, netko te vodi kroz potpunu tamu. Spotićeš se po neravninama i ne razabireš ništa. Gledaš lijevo desno, stišćeš oči na ledenome vjetru i shvaćaš da si ušao u nepoznatu ulicu s neosvjetljenim kućama punima neznanaca. A ipak nisi me izabrao naslijepo. Javila su se određena očekivanja. Ne budimo sramežljivi. Nadao si se da ću ti zadovoljiti sve želje koje si se libio izreći ili da ću ti barem omogućiti dobar provod. Sada oklijevaš, jer me se uvijek držiš, ali si u iskušenju da me pustiš. Kada si me se prvi put uhvatio, nisi bio potpuno svjestan moje veličine i nisi očekivao da ću te zgrabiti tako čvrsto i tako brzo. Ledena kiša zabada ti se u obraze, oštre kapi tako ledene da ti se čine vrućima, poput užarenih iveraka na vjetru. Uši te počinju boljeti. Dopustio si sebi da te se povede stramputicom i sada je kasno za odustajanje. Gluho je doba noći, crno-sivo i gotovo čitljivo, poput nesagorjelih stranica spaljena rukopisa. Glavinješ u maglici vlastite daha i još me uvijek slijediš. Kaldrma po tvojim nogama mokra i prljava, a zrak je hladan i ima miris po trpkome piću i konjskome izmetu koji se polako razgrađuje. Čuješ prigušene pijane glasove negdje u blizini, no ono malo što možeš razabrati ne zvuči kao brižljivo biran prolog velike romantične drame. Umjesto toga moliš Boga da se glasovi ne približe. Glavni likovi u priči koje želiš pobliže upoznati nisu nigdje u blizini. Ne očekuju te, ne značiš im ništa. Ako misliš da će ustati iz toplih postelja i putovati miljama da se susretnu s tobom, varaš se. Možda ćeš se začuditi. Zašto sam te onda doveo ovamo? Otkud ta zadrška pri upoznavanju ljudi za koje si mislio da ćeš ih upoznati? Odgovor je jednostavan. Njihovi te sluge ne bi pustili da uđeš. Ono što ti nedostaje jesu odgovarajuće veze, a zato sam te ovamo i doveo, da ih uspostaviš. Bezvrijedna osoba mora te predstaviti gotovo bezvrijednoj osobi, ona pak sljedeća i tako dalje, sve dok napokon ne uspiješ prekoračiti prag, gotovo onaj obiteljski. Zato sam te doveo ovamo, u Church Lane, u St. Giles. Pronašao sam pravu osobu za tebe. Svejedno, moram te upozoriti da te predstavljam na samome najdubljem dnu. Možda je raskoš Bedford Squarea i British Museuma udaljena tek nekoliko stotina metara, no New Oxford Street proteže se između nje i ovoga ovdje poput rijeke preširoke da je se prepliva, a ti si na pogrešnoj strani. Uvjeravam te da se princ od Walesa nikada nije rukovao ni s jednim stanovnikom ove ulice ili mu prolazeći samo kimnuo, a nije čak ni pod okriljem noći odmjerio prostitutke. Jer iako u Church Lane živi više kurvi nego u gotovo bilo kojoj drugoj ulici u Londonu, one nisu kalibra pogodna za gospodina. Znalcima je žena napokon više od trupla i od njih ne možeš očekivati da prijeđu preko činjenice da su postelje ovdje prljave, sobe neuređene i srca hladna, a vani ne čeka kočija. Ukratko, ovo je potpuno drugčiji svijet, gdje je blagostanje egzotični san udaljen poput zvijezda. Church Lane je ulica gdje su i mačke mršave i upalih očiju, jer im nedostaje mesa. Ulica gdje muškarci, koji za sebe govore da su radnici, naizgled nikada ne rade,
a takozvane pralje rijetko peru. Dobrohotnici ovdje ne mogu činiti nikakvo dobro i njih se otpravlja s očajanjem u srcima i osjećajem prljavštine. Uzorno prihvatilište za sirotinju koja svoje siromaštvo nije skrivila sama. Otvoreno uz veliku čovjekoljubnu pompu prije 20 godina, u međuvremenu je palo u ruke sumnjivcima i jako se loše oduprlo vremenu. Druge, starije građevine, unatoč visini od 2 ili 3 katova, zrače podzemnom atmosferom, kao da su iskopane iz velike jame, poput raspadajućega ostatka izgubljene civilizacije. Stoljećima stare zgrade podupiru se štakama od željeznih cijevi, rane i ozljede zaliječene su gipsom, omotane užadi za rublje i zakrpane trulim drvetom. Krovovi su u suludom neredu, gornji su prozori popucali i crni poput zidova od opeke, a nebo iznad njih izgleda gušće od zraka. Zakrivljeni je svod poput staklena krova tvornice ili željezničke postaje. Svojedobno svjetla i prozirna, a sada prekrivena prljavštinom. Međutim, s obzirom na to da si stigao 10 do 3 usred ledene noći u studenome, nije ti baš do pogleda. Trenutačno te zanima kako da se izvučeš iz hladnoće i tame da bi postao onim što si htio biti samo stavivši ruku na mene, upućenim. Osim blijeda plinskog svjetla uličnih svjetiljaka u udaljenim kutovima, ne vidiš nikakvo svjetlo u Church Laneu, ali to je zato što su ti oči naviknute na jasnije znakove ljudske budnosti od slabašna svjetla 2 svijeća iza začađena prozorskog stakla. Dolaziš iz svijeta gdje se mrak okretanjem prekidača odmiče u stranu, no to nije jedina ravnoteža sila koju život dopušta. Mogući su i mnogo klimaviji dogovori. Popni se sa mnom u slabo osvjetljenu sobu. Dopusti da te uvučem unutra kroz stražnje vrata kuće. Da te provedem tijesnim hodnikom što ima miris po vlažnome sagu i nečistoj posteljini. Daj da te spasim od hladnoće, znam put. Pazi kamo staješ po tim stubama, jer neke su trule. Znam koje, vjeruj mi. Došli smo od otuda, zašto ne i malo dalje? Strpljivost je vrlina i bit će bogato nagrađena. I da kako, zar to nisam spomenuo, kanim te napustiti. Da, nažalost. Ostavit ću te u dobrim rukama, odličnima. Ovdje, u toj sobici gore, stvorit ćeš prvu vezu. Ona je vrlo draga, svidjet će ti se. A ako se to i ne dogodi, baš i nije važno. Čim te usmjeri na pravi put, možeš je napustiti bez buke. Tijekom 5 godina, koliko se sama probija svijetom, nikada se nije ni na doseg glasa približila onoj vrsti gospođa i gospode među kakvima ćeš se poslije kretati. Živi, radi i jamačno će umriti u Church Lane, čvrsto vezana za tu jadnu četvrt. Poput mnogih priprostih žena, posebno prostitutki, zove se Caroline, a pronaći ćeš je kako čuči iznad velike keramičke zdjele napunjene mlačnom mješavinom vode, stipse i cinkova sulfata. Koristeći improviziranu četku načinjenu od kuhače i staroga zavoja, pokušava otrovati, izvući ili na drugi način uništiti ono što je prije tek nekoliko minuta u njoj ostavio muškarac kojeg si zamalo propustio susresti. Dok Caroline opetovano natapa četku, voda postaje prljavijom, što je se čini jasnim znakom da se muško sjeme vrtloži u vodi, a ne u njoj. Brišući se rubom potkošulje, primjećuje da joj se 2 svijeće gase. Jedna od njih već je samo batrljak s kojeg kapa vosak. Da zapali nove? Pa to ovisi o tome koje je doba noći, a Caroline nema sat. Vrlo ga malo osoba u Church Lane ima. Malo ih zna koja je godina ili da je prošlo 18,5 stoljeća otkad su židovskoga izazivača nereda odvukli na vješala. To je ulica u kojoj ljudi ne odlaze spavati u određeno vrijeme, nego kad ih obori džin ili kad izmorenost ne dopusti daljnje nasilje. To je ulica gdje su ljudi budni kad opijom u slatkoj vodici njihovih beba prestane na male nesretnike djelovati umirujuće. To je ulica gdje se one slabije duše zavlače u postelju čim zađe sunce i onda leže budne slušajući štakore. To je ulica kamo crkvena zvona i državne trublje dosežu tek slabašno, odveć slabašno.
Carolinin je sad trulo nebo i ono što je na njemu svjetlucavo. Možda joj riječi 3 ujutro ne govore ništa, ali ona savršeno dobro razumije odnos mjeseca prema kućama preko puta. Stojeći na prozoru, ona na trenutak pokušava gledati kroz smrznutu prljavštinu na staklima, a onda okrene kvaku i otvori prozor. Glasan zvuk pucanja na trenutak u njoj izazove strah da je razbila staklo, no to samo puca led. Komadići leda padaju na ulicu. Onaj isti vjetar koji je stvrdnuo led napada i Carolinino polugolo tijelo, nastojeći pretvoriti znoj koji je orosio njezine grudi posute prištićima u smrznuti sjaj. Prikuplja izlizani ovratnik raskopčane košulje u šaku i stišće ga na vratu, osjećajući na podlaktici kako je se bradavica na dojci ukručuje. Vani je gotovo potpuna tama, jer je najbliža ulična svjetiljka udaljena 5-6 kuća. Kaldrma u Church Laneu više nije bijela od snijega. Kiša pomiješana sa snijegom ostavila je veće grude i tragove bljuzgavice, poput golemih tragova prosuta sjemena, žučkasta sjaja na plinskome svjetlu. Sve je drugo crno. Vanjski svijet djeluje ti napušteno dok stojiš iza nje zadržavši dah. Caroline zna da su još neke djevojke poput nje budne, kao i raznorazni pljačkaši, pozornici i lopovi, a otvorena je i nedaleka ljekarna za slučaj da je nekomu potreban laudanum. Po ulicama su još uvijek pijanci zaspali usred pjesme ili umiranja od hladnoće i da čak je moguće da se naokolo šulja pohotan muškarac u potrazi za jeftinom djevojkom. Caroline razmišlja o tome da se odjene, uzme ogrtač i iziđe ne bi li okušala sreću po najbližim ulicama. Slaba je s novcem jer je prespavala najveći dio dana, a onda je propustila voljnoga klijenta jer joj se nije sviđao njegov izgled. Činio je se nekako podlim, no sada je žalila što ga je propustila. Do danas je već trebala naučiti da nema smisla čekati da naiđe savršen muškarac. Svejedno, iziđe li sada ponovno van, to bi značilo paljenje još 2 svijeća, posljednjih 2. Treba uzeti u obzir i studeno vrijeme. Sve to bacakanje po postelji podiže tjelesnu temperaturu, a onda iziđeš na hladnoću i ona joj svu odnese. Jednom je student medicine, odjevajući hlače, rekao da je to put da se dobije upala pluća. Caroline ima zdrav zazor od upale pluća. Iako je miješa s kolerom i misli da bi joj grgljanje veće količine džina i bromide dalo dobre izglede za preživljavanje. Ne mora se bojati Jacka Trbosjeka. Još je gotovo 14 godina prerano za njega. I u doba kad će se pojaviti, ona će već biti mrtva od manje ili više prirodnih uzroka. On se i onako neće gnjaviti sa St. Gilesom. Kao što rekoh, uvodim te od dna. Posebno zlokoban zapuh vjetra natjera Caroline da zatvori prozor. Još se jednom zatočivši u sobu nalik na kutiju koju niti posjeduje, a pravo rečeno i ne unajmljuje. Ne želeći biti lijenom kurvom, svim snagama pokušava zamisliti kako vani šeće sa zagonetnim izrazom lica. Pokušava sebi dočarati sliku potencijalne mušterije koja izlazi iz sjene da bi joj rekao kako je lijepa. To se baš ne čini vjerojatnim. Caroline protrlja lice pregrštima vlastite kose, tako guste i tamne da su je već i najgrublji muškarci znali udivljeno milovati. Svilenkasta je topla i ugodna na obrazima i kapcima. No kad odmakne ruke, vidi da se jedna od svijeća utopila u barici loja dok se druga još uvijek bori da bi svoju plamenu glavu zadržala iznad nje. Mora priznati da je dan prošao i što se zaradilo, zaradilo se. U kutu inače prazne sobe objesila se postelja. Naborana i napola otkrivena stvar nalik zamotanome udu, nepromišljena uporabljenu za grub prljav posao. Napokon je došlo vrijeme da se ta postelja koristi za spavanje. Caroline se oprezno uvlači među plahte i pokrivače, pazeći da ljepljivu donju plahtu ne podere petama čizama. Skinut će ih poslije, kada joj bude toplije i kada se bude mogla suočiti s idejom otkapčanja tih dugih nizova dugmadi. Preostali plamičak svijeća utopi se u loju, prije nego što se uspjela nagnuti i puhnuti da ga ugasi,
pa Caroline nasloni glavu na jastuk što miriše po alkoholu i tuđim ćelima. Možeš izići iz svojega skrovišta. Raskomoti se jer soba je posve mračna i takvom će ostati sve do svanuća. Možeš, ako baš želiš, riskirati i leći pored Caroline, jer kad jednom zaspi, mrtva je za svijet i neće te primijetiti, sve dok se suzdržavaš od toga da je diraš. Da, sad možeš, spava. Podigni plahte i smjesti se. Ne smeta ako si žena. Žene u naše doba često spavaju zajedno. Ako si muškarac, problem je još manji. Prije tebe ovdje su ih bile stotine.